Od svih putova što vode u nebo, meni se čini najkraćim, najlakšim i najpouzdanijim onaj kojim čovjek ide ispunjavajući svoje obične dužnosti, rekao je Peter Barbarić. Živio je kreposnim životom. Živio je na takav način da su njegovi profesori i drugi učenici u školi u Isusovačkoj gimnaziji u Travniku koji on živio i učio, već tada prepoznali u njemu svetost. Petar Barbarić je prvi autohtoni Hrvat Hercegovac koji će biti uzdignut na oltar. Samim tim činom svi vjernici dobit će u Petru pravi uzor kršćanskog života i ostvarenja Božijega poziva. Pater Nač najviše na tome radi. Bilo je negdje, po njegovoj barem priči, došlo do kraja, trebalo je potvrditi još jedno čudo, ali ono u Vatikanu nije potvrđeno. Dakle, treba će se još malo strpiti da bi se on proglasio blaženim. Premda u travniku čuvaju Petrovo tijelo, obnovljena narodna kuća u Šiljevištima sad je kapelica, te mjesto molitve i mira za sve vjernike. Tek u novije vrijeme, ja bih rekao, i povezano evo, s ovim što sada gledamo i gdje stojimo, naime njegov um, pra bratić Stanko, koji je sada Starac, ali vrlo dobro se drži, koji inače živi u Zagrebu i odlučio urediti ovaj prostor gdje se mi sada nalazimo, dakle staru kuću pretvorio je u kapelicu, a gore iznad vidjet ćemo kasnije je jedan muzej ili etnološka zbirka i čitavi ovaj prostor okolo je vrlo lijepo, prekrasno uređen, tako da sada i ovdje... Postoji molitva četvrtkom kada bude gore misa u travniku. Dok se sa službene crkvene strane priprema postupak beatifikacije, to je sproglašenje Petra Barbarića Blaženim u njegovom rodnom mjestu, ovaj časni sluga Božji ima posebno značenje.